Predragi, kad su pitali poznatog teologa Karla Ranera kako tumači opadanje marijanske pobožnosti u crkvi, on je odgovorio na to pitanje: odviše kršćana ima težnju da od kršćanstva učini ideologiju, apstrakciju, a apstrakcijama nije potrebna majka. Mi smo ovdje, Bogu hvala, jer nam je potrebna majka, duhovna, nebeska. I Marija nije samo majka Božja, nego i naša majka. I mi smo sretni što još uvijek dobar dio hrvatskog naroda posebno časti Gospu. Tisuće i tisuće ljudi hodočastile su pripremajući se za Gospin blagdan. Svu čast koju iskazujemo Gospi, koju iskazujemo Mariji, zapravo iskazujemo Bogu. Što to mi slavimo danas? Nešto sasvim jedinstveno, neusporedivo, nevjerojatan događaj, čudesan, da je Majka Božja, da je Majka naša, da je čovjek, da je žena, dušom i tijelom uznesena na nebo. Izravnim Božjim interventom, izravnom Božjom intervencijom. I tako nama dao nadu što nas čeka. Predragi, što je za nas danas važno, o čemu nam govori Božja riječ? Božja riječ nam govori: ulazak u nebo i uzlazak u nebo ima svoju cijenu. To nije banalna stvar, to je božanski velika stvar i ima svoju cijenu. O tome nam govori Božja riječ. Kaže blaženi Alojzije Stepinac, svaki blagdan nosi neku poruku. Prvo čitanje nam govori o tome da od početka ljudske povijesti na zemlji bjesni rat, mnogo okrutniji od ratova među ljudima, mnogo okrutniji od oba svjetska rata, mnogo okrutniji od ratova čovjeka protiv čovjeka. I taj rat čovjeka protiv čovjeka zapravo je odraz i refleks ovog rata koji se od početka vodi. Koji je to rat? Knjiga Otkrivenja kaže: žena zaodjenuta suncem, mjesec joj pod nogama, a na glavi vijenac od 12 zvijezda. Trudna viče u porođajnim bolima i mukama rađanja. Zmaj stade pred ženu koja imaše roditi, da joj čim rodi proždre dijete. To je duhovni rat, rat svih ratova, iznad svih ratova. Dakle, to je rat dobra protiv zla, trajni rat na zemlji. I Gospa u Evanđelju, kada dolazi u Zaharijinu kuću da pozdravi Elizabetu, govori o vječnom ratu između poniznosti i oholosti, jedno protiv drugoga. Kaže Gospa: iskaza snagu mišice svoje, Bog, rasprši oholice umišljene, silne zbaci iz prijestolja, a uzvisi neznatne. Znači, poruka današnje Božje riječi da mi živimo usred velikog duhovnog rata, rata koji je započeo na početku povijesti, kad je čovjek slobodu koja mu je darovana za ljubav upotrijebio da otvori vrata povijesti đavolu. Čim je đavao ušao u povijest, odmah je započeo nesmiljeni rat. I on će trajati do kraja povijesti. Poručuje nam današnja Božja riječ. I Božja riječ nam kaže da glavni akteri toga rata nisu brat protiv brata, nije čovjek protiv čovjeka, nije narod protiv naroda, nije narod protiv drugog kršćanskog naroda, nego da je to okrutni rat u kojoj je s jedne strane žena i njezino dijete i njegovo tijelo, ljudi koji su uz njega, s jedne strane, a s druge strane da je akter Lucifer, đavao i pali anđeli i ljudi koji se žele pridružiti tome. To su glavni akteri velikog duhovnog rata. Ovo su sve ostalo odrazi toga rata. Čovjek nije glavni akter toga rata. I kaže nam Sveto pismo: nije nam se boriti protiv krvi i mesa, nego protiv zlih duhova. Nije nam neprijatelj brat čovjek, nego Sotona, kaže Sveto pismo. Osim toga,
ulog u ovom ratu je mnogo veći nego što je u ljudskim ratovima. U ljudskim ratovima ulog je fizički život. Ovdje je ulog vječni život. Gubitnik u ovom duhovnom ratu gubi dušu, vječni život, kaže nam Bog danas. Kaže, ne bojte se onih koji ubijaju tijelo. To je domet čovjeka. Nego bojte se više onoga koji može i dušu i tijelo pogubiti, kaže nam Sveto pismo. Tko je čovjekoubojica kompletnog čovjeka? Satana. Bog kaže da je on čovjekoubojica od početka. O tome nam danas Božja riječ govori. O naravi našeg života. Jedna je od velikih zabluda ljudi koji misle, pošto čovjek može pobjeći često puta od fizičkog rata, da se može pobjeći od duhovnog rata. U ovom duhovnom ratu nemoguće je zauzeti neutralnu poziciju. Jer doći će rat sam k nama. Strana se mora zauzeti. Koliko puta smo mi čuli, pogotovo mi svećenici, ja želim svakome dobro i činim svakome dobro, ako mogu pomoći, pomoći ću, a od nemoći neću. Zašto me ovo snašlo? Pa zato što đavao ne gleda ni na što, nego želi svakog čovjeka. I napast će baš svakog čovjeka. I u toku svog života bit će napadan i napadnut svaki čovjek. Kaže Sveti Petar, otrijeznite se ljudi, bdijte, protivnik vaš đavao kao ričući lav obilazi tražeći koga da proždre. Sam Isus kaže da ovaj boj, ova bitka nadilazi ljudsku moć. To je rat u koji je uključeno nadnaravno Bog i mimo naravno Satana. I Isus kaže za sebe, ne mislite da sam došao mir donijeti na zemlju. Ne, nisam došao donijeti mir, nego mač i pobjedu, kaže Sin Boži. Svi znate za poznati film Pasiju, za glavnog glumca, Jima Cavizela. On je imao nedavno jednu studentsku konferenciju i govorio je studentima. Kaže, podigao je studente i potaknuo je studente na rat protiv Lucifera. Kaže on, studentima, katolici moraju biti spremni riskirati svoje živote i svoj ugled kako bi porazili zlo u svijetu. Kaže ova zvijezda filma Pasija. Isusu su potrebni ljudi koji su spremni boriti se, kaže Cavizela. Jer život je borba. Nisi nikom skrivio. Ne možeš zaobići borbu. Prvo, nije istina da nismo krivi, a drugo, i kad ne bismo bili krivi, evo, čućemo sad, ova je bezgrešna i sigurno nikom nije ništa skrivila, ali bol je zaobišla, nije. Kaže Cavizel, katolici moraju biti svjesni i spremni na patnju, jer život je patnja, budući da je sukob, budući da je rat. I kaže, put vaš neće biti drukčiji od Isusovog, kaže ovaj glumac. Ne može biti. Jer se nalazimo usred sukoba koji nikad ne prestaje. A to je sukob, borba za ljudsku dušu. Kaže Cavizel, on je samo glumeći Isusa i njegovu patnju gorko patio. Kako je patio? Poznato je. Kaže, patio je kod bičevanja. Jer ga je onaj bič neki put zakačio dok je glumio. To su bile žestoke boli. Patio je kod razapinjanja. Munja ga je udarila. Munja ga pogodila dok je visio na križu. Imao je u tom razdoblju i otvorenu operaciju srca. Samo dok je glumio Isusa Krista mučenika. A kamoli, mi se nalazimo u realnom sukobu. Kaže on, zapamtite, kaže on studentima, da sluga nije veći od gospodara. Ako je Sin Boži tako trpio, tko sam ja da ne trpim? Jer spasenje ima svoju cijenu. Neki od nas zagovaraju krivotvoreno kršćanstvo bez patnje, kaže on. To ne postoji. Ne može biti. Ova majka koja je uznesena na nebo, dušom i tijelom, jedinstvenom Božjom intervencijom, nezapamćenom i neusporedivom, ona kaže da je njezin život bio jedna velika patnja.
u 14. stoljeću sveta Brigita donosi što joj je rekla Gospa. Gospa joj je rekla da razmatra njezine žalosti, njezine boli. Od tuda će joj doći milost i snaga. Kaže sveta Brigita da joj je Gospa rekla ovo: stoga moja kćeri, ne dopusti da ova moja bol iščezne iz tvoje duše, da nema žalosti i boli, sasvim malo bi ih došlo u nebo. Da nema patnje, kaže Gospa, ne samo njezine Isusove, nego i naše, sasvim malo bi ljudi došlo u nebo. Predragi, što je važno znati? O tome ćemo govoriti nešto šire u nedjelju, ali što je važno znati? Kako đavao lovi čovjeka? Kako? Osnovni mehanizam kako se čovjeka lovi je ono na što nas Bog stalno upozorava, to je grijeh. Zato jedina naša nesreća koja nam se može dogoditi stvarna i prava je grijeh. Jer je grijeh mreža po kojoj đavao lovi čovjeka. Istinsko zlo nije fizičko zlo, ni bolest, ni smrt, nego samo grijeh. Jer nas on veže u Soton, uz Lucifera. Zato Kavizel, Jim Kavizel kaže: sloboda koju želim za vas, kaže on studentima, je sloboda od grijeha. On kaže, cijeli naš svijet ukopan je u grijehu. Moji prijatelji, kaže on, moramo se boriti za vjerodostojnu slobodu od grijeha. I on kaže lijek, budite sveci. Pazite, glumac, ali je shvatio istinu. Dana mu je istina. Dakle, zona teškog grijeha i zona grijeha je đavlova zona. Kraljevstvo đavlovo obuhvaća grijeh i smrt. Mi danas častimo našu majku koju nije dotaknuo grijeh, a zbog toga ni smrt. Blaženi Alojzije Stepinac, govoreći o Mariji, kaže: između majke Božije i grijeha postoji vječno neprijateljstvo. Ne može dakle biti govora o onom pravom i dubokom štovanju majke Božije tako dugo dok nam se mili grijeh koji ona toliko mrzi. Sa Marijom je nespojiv grijeh i nespojiva smrt. To je naša majka. Nikad je nije dotaknula slina grijeha. Nikad. Nikad. Pazite koji fenomen, koje čudo. Niti je mogla stoga dotaknuti smrt. Zato je Božjom intervencijom evakuirana u nebo. Kako se nadamo da ćemo biti i mi, ali očišćeni od grijeha. Što nam Bog danas daje? Daje nam majku kao jednom od najvažnijih sredstava da izbjegnemo đavla i da dođemo jednom u nebo. Marija je čudesan dar. Kaže: sine, evo ti majke. Kćeri, evo ti majke. Evo ti majke. Drži se Marije i ravno ćeš završiti gdje je i Marija. Točno gdje je i Marija. Nakon ulaska u nebo odmah ćeš vidjeti Mariju. U 14. stoljeću Brigita ovo kaže. Gospa joj je rekla ovo: moj sin htio je da po meni ljudi budu dovedeni i kao što magnet privlači sebi željezo, tako ja privlačim i najtvrđa srca Bogu. Ljubav prema Mariji, otvorenost prema Mariji, najbolji je dokaz vitalnosti duše, milosti u duši. Zato ovo hrljenje našeg naroda Gospi ukazuje i dokazuje još nije ništa propalo. Dok ljubimo Gospu, živi smo. To je znak autentičnog i zdravog odnosa prema Bogu. Što sam rekao, časteći Mariju, častimo Boga. Jer je ona Božije sredstvo. Dakle, kaže Brigita da joj je Gospa rekla: nitko nije tako velik grešnik, niti zahvaćen tako prezirnim dijelom, da mu ja, zazove li me za pomoć, ne bih pomogla. Nitko ne može upasti tako duboko. Čućemo kad budemo govorili o grijehu.
da grijeh nas zakiva duboko. Nitko ne može upasti tako duboko da ga ja ne bi mogla izvući. Nitko. Ni tvoje dijete, ni tvoj muž, ni tvoja žena, ni roditelj, nitko. Kaže Gospa, zli duhovi se boje moga imena i drhte kada čuju da je ono izgovoreno. To mogu u puno iskustava kao svećenik potvrditi, u bezbroj slučajeva. I kaže Sveta Brigita, da joj Gospa kaže, zli duhovi odmah puštaju one duše koje već drže u svojim pandžama, kao što grabljivica koja za grabež ima kljun i pandže, odmah pušta svoj plijen, čuje li zvuk ili prasak. No žure ponovno brzo tu dušu ugrabiti, utvrde li da nema poboljšanja, da nema obraćenja. Opet će doći po tu dušu. Zato, predragi, trebamo se vezati uz Gospu. Ona je onaj stup kojega vidi Don Bosco, uz još jedan veći koji je darovan ljudima, pogotovo ovog našeg vremena. Držimo se uz Mariju. Kako se najbolje držimo uz Mariju? Molitvom krunice. Kada Alojzije Stepinac govori na ovu temu, on kaže da je krunica draga Gospi, vidi se po tome što se u Lurdu ukazala svetoj Bernardici s krunicom u ruci, kaže Stepinac. A u Fatimi, u Portugalu, prije 25 godina, kad je on govorio, to je bilo tek 25 godina od Fatimskih ukazanja. I kaže Stepinac, u Fatimi, u Portugalu, prije 25 godina ukazala se isto tako s krunicom u ruci. Predstavila se da je majka Božja od presvete krunice. I kaže on, ima li snažnije poruke za sve nas, kaže Stepinac, da se s tim lancem cvjetnim i svetim vežemo i povezujemo uz Gospu, uz Boga. I razbijaju se đavolski lanci. Upravo je upadno da su svi sveci djetinje štovali majku Božiju i preko nje primili od Boga velike milosti. Sveti Alfons Likvori dnevno je Gospi na čast molio krunicu, svake subote njoj na čast postio, a svaki sat molio pozdrav anđelski. I ovaj svetac Alfons Likvori rekao je, ja ne vjerujem da bi se pakao mogao podičiti, da je i jedan prispio tamo koji je iskreno volio i štovao Gospu. Pakao ne može ni jednoga iznijeti, reći evo ga, ovaj je volio Gospu, evo ga završio paklo. Ne postoji takav. Kaže Stepinac, uvjereni smo da će svi Gospini štovatelji primiti jednom kao nagradu život vječni, nebo. Sigurno. I jučer smo slavili Maksimilijana Kolbea, koji nekoliko godina prije rata, Drugog svjetskog, znamo da je završio u Auschwitzu, dao svoj život za drugoga, ali on već više godina prije rata kaže, rat je bliže nego što se može i predvidjeti. Ali ne smijemo se bojati, žalostiti, već se samo moramo povezati s Gospom. I mi danas možemo reći zajedno s njim, i danas, sveti Maksimilijane, i danas je rat bliže nego što možemo i pomisliti, ali samo trebamo se dublje povezati s Gospom, s Majkom Božijom, s Marijom, s našom majkom. Sveti Dominik, kojega smo proslavili prije točno tjedan dana, toliko je radio kroz cijeli dan za Boga i za duše, ali je po noći molio. Evo i nama prostor, svatko od nas može po noći, ima prostora da izmoli Gospi krunicu. Svatko. Ako ne stignem po danu, izmoli po noći. I zaključit ću za sve nas zazivom divne molitve koju mi svećenici molimo svakodnevno u časoslovu i predati sve nas na ovaj veliki dan, važni dan za svako ljudsko biće koje vidi da zna da ima majku, duhovnu majku, majku njegove duše, ključnu majku, majku njegovog spasenja, da ima Gospu. Pod obranu se Tvoju utječemo, sveta Bogorodice, ne odbi nam molbe u potrebama našim, nego nas od svih pogibli uvijek oslobodi.
Djevice slavna i blagoslovljena, Gospođo naša, posrednice naša, zagovornice naša, sa svojim nas sinom pomiri, svojemu nas sinu preporuči, svojemu nas sinu izruči. Amen.